pjesma prestane raditi u trenucima kad pogledam što su sve ljudi spravili, a zaista je puno, puno truda uloženo u sve ono što se prezentira danas ovdje na Stradunu. To je samo dokaz da naša turistička sezona i naša ugostiteljska i turistička ponuda itekako ima što pokazati turistima, koji nam dođu.